Sjednica odbora će se nastaviti kad god to zatraži predstavnik predlagatelja, dakle vlada. Ja sam jučer čuo da je ministar spomenuo ponedjeljak. Ja bih samo zamolio vladu da to ne bude vrijeme Hajdukove utakmice, svi ostali termini su mogući. Dobro, Andrej Plenković kaže da i dalje želi da Kundi dođe, objasni tehnički dio misije i da jel šta bi uopće radili vojnici u Wiesbadenu i da nismo uvučeni u rat. Kako vi to komentirate? Želje Andreja Plenkovića su njegove želje. Što se tiče nazočnosti načelnika glavnog stožera oružanih snaga, 7 članova odbora zatražilo je dopunu dnevnog reda sjednice informacijom da načelnik glavnog stožera podnese informaciju. To će biti uvršteno u dnevni red, bit će pozvan načelnik glavnog stožera i to je ono što je moja zadaća. Hoće li on na tu sjednicu doći, ne ovisi ni o meni ni o gospodinu Plenkoviću. Prema tome, to ćemo vidjeti kako će se odvijati dalje. Ali u svakom slučaju sad je on pozvan, odnosno pozvat će se na iduću sjednicu. Do sada je na sjednicu dolazio kao dio delegacije Ministarstva obrane u onim točkama u kojima je predlagatelj Ministarstva obrane. Ovog puta su zastupnici članovi odbora zatražili da on bude u formi predlagatelja. I to je to. Dakle, dobit će poziv za sjednicu odbora za obranu na njegovo ime i prezime i to je ono što je zadaća predsjednika odbora. Je li to poslovnički ili zakonski nije tema, dakle, za predsjednika odbora za obranu, nego za neka druga saborska tijela, dok se ne utvrdi drugačije, smatraš da je. Može li ga predsjednik opet spriječiti? To je pitanje za predsjednika, ne znam. Kako će se SDP postaviti kada glasovanje dođe u Sabor? Na koji način ćemo, na kojim poslovničkim mehanizmom ćemo izraziti svoje neslaganje, o tome ćemo odlučiti prije glasanja. Zadnji put smo to izrazili da se nismo uključili. Kako će biti sada, odlučit će klub zastupnika ili nadležna tijela stranke. Pa rekao sam, dakle, koju vrstu poslovničkog mehanizma ćemo iskoristiti, odlučit ćemo prije glasanja. Mislite li vi da je Hrvatska već sad uvučena u rat obzirom na to gdje imamo vojnike? Možete li biti malo jasniji u pitanju? Možete li jedan od argumenata oporbe je da bi slanje vojnika u Wiesbaden bilo uvlačenje u rat, odnosno ulazak u rat. Kaže, mislite li da smo već uvučeni, obzirom da mi već imamo vojnike u misiji? Vojnike u misiji u Ukrajini nemamo. Imamo. Ali mi sad ne idu u Ukrajinu. Onda ću biti još precizniji. Vojnike u misiji koja se tiče sukoba u Ukrajini, agresije na Ukrajinu, nemamo. A zašto je taj sukob drugačiji od svih drugih? Je li vam to trebam objašnjavati posebno ili u kojem to mi sukobu trenutno sudjelujemo? Dakle, u ovome trenutku, ne, apsolutno, u Poljskoj i Litvi koji sukob je? Na Kosovo je koji sukob? Dakle, to je misija za Ukrajinu. Gledajte, dakle, ja ću predložiti predsjednici odbora za turizam da onda ona sazove sjednicu koja se tiče ove misije, jer očito oni tamo idu u turističke svrhe. Dakle, prema tome, budemo malo ovoga ozbiljniji. Tu postoji jedna misija, to je misija UNFIL, koja se događa u Libanonu, koja je u trenutku upućivanja ovoga prijedloga vlade i na suglasnost predsjedniku nije bila situacija kao sada. Dakle, to je nova situacija, o tome treba posebno razmisliti, ali ona nije došla do izražaja ili nije došla na dnevni red. A što se tiče ostaloga, sve argumente koje imamo su čelit ćemo u raspravi kad i ako se ona održi u Hrvatskom saboru, vjerojatno i za vrijeme glasanja i poslije glasanja još neko vrijeme, znate kako je to bilo. Zadnji put smo bili, čini mi se, patuljci, to nam je predsjednik vlade rekao, i bolje smo prošli nego ovi iz Domovinskog pokreta koji su mu danas koalicijski partneri. Ali evo, kad je riječ o Libanonu, predsjednik nije povukao svoju suglasnost, iako je neki dan komentirao da još treba odlučiti što će biti sa rotacijom dalje naših vojnika u Libanonu. Glasnogovornik predsjednika Republike je gospodin Nikola Jelić i sve postupke predsjednika Republike koje stiču njihove ustavne ovlasti uputite njemu. Ono što ja mogu reći da SDP podržava svog predsjedničkog kandidata i da djelujemo skladno, a da HDZ i njihov predsjednički kandidat djeluju kao raštimani orkestar jer nije podržao ni jednu njihovu inicijativu koja se tiče ovlasti predsjednika Republike za sad. Dobro, ali imate nekakav stav kako ćete glasovati kad je riječ o Libanonu, primjerice? Imamo i bit će vam poznat i na sjednici odbora i na sjednici Hrvatskog sabora. Dakle, tražit ćemo određena dodatna objašnjenja, ne od načelnika glavnog stožera, nego od vlade, što misli treba li dalje
biti u toj akciji, a u toj emisiji. Ali to je dakle jedna legitimna politička rasprava oko koje je u trenutku upućivanja prijedloga postojala suglasnost, okolnosti su se promijenile i možda ni vlada ne bude inzistirala na tome. Dakle, što će biti do glasanja o toj temi, ćemo isto razmotriti. Na nekim prijašnjim sjednicama odbora vam je bilo bitno što kaže načelnik glavnog stožera? Je, kad se tiče tehničkih elemenata naoružanja, da, ovo je politička rasprava i kada se donese politička odluka, ponovo će biti bitno što kaže vojska na tu temu. Ja sam inače nakon te sjednice odbora održao zajedničku presicu sa ministrom Anušićem. Ja se nadam da će biti još sjednica odbora gdje ćemo imati takvu atmosferu da će biti zajedničkih presica. Ali to naravno ne ovisi o meni. Dakle, do sada je vojska bila tema oko koje je postao relativno visok stupanj suglasnosti, ali nije ni ovo vojno pitanje, ovo je političko pitanje. Prema tome vidjet ćemo kako će se dalje razvijati situacija i što će HDZ u svojoj kampanji za predsjedničkog kandidata, nestranačkog predsjedničkog kandidata ovoga napraviti. Naime, zanimljivo je, za predsjednika Republike im treba nestranački kandidat, a za obrazlaganje vladinih prijedloga nestranački general. Ali dobro, svega smo vidjeli. Jeste li vidjeli ovu aferu vezanu Dragana Primorca da navodno sad se mora platiti zbog nekih dogovora koje on postizao za vrijeme dok je bio ministar za preimenovanje? Vidio jesam, ali ne u toj mjeri da mogu komentirati